Galerija umjetnina grada Slavonskog Broda od danas preuzima na upravljanje i na skrb interpretacijski centar Ivana Brlić-Mažuranić uz naravno vodstvo po stalnom postavu. Osmislit ćemo i različite programske sadržaje. Vidjeli ste cijelu kuću, ona zaista otvara mnoštvo mogućnosti za različita gostovanja i kazališnih predstava i koncerata i različite promocije knjiga, pjesničke večeri, ali i izložbe, jer u izložbenom prostoru u kojem se sad nalazi izložba o povijesti obitelji Brlić, kanimo od početka iduće godine krenuti sa našim redovnim izložbenim programom. Naravno, mislilo se i na najmlađe, tako da u onom centru za posjetitelje, ulaznom dijelu, uz to što će se moći kupiti suveniri vezani uz Ivanu Brlić-Mažuranić, obitelj Brlić kuću i uz njena književna djela. Bit će i različite radionice, kvizovi, što za djecu, što za odrasle. Dakle, niz programskih aktivnosti koje će, vjerujem, privući sve uzraste posjetitelja.